Za Gorana Zubca, direktora SIPE, u ovom trenutku nema ko donijeti odluku o eventualnoj suspenziji sa dužnosti zbog pokretanja istrage državnog tužilaštva. Na teret mu se stavlja krivično djelo nesavjestan rad u službi jer nije poduzeo radnje koje su mogle spriječiti napad na zgradu državnog predsjedništva. Napad na zgradu predsjedništva BiH tužilaštvo je okarakteriziralo kao teroristički čin. Gorana Zubca tereti za nespriječavanje tog dijela. Tačnije, odbio je zahtjev Direkcije za koordinaciju policijskih tijela u kojem je traženo angažiranje specijalne jedinice. Direkcija se pozvala na član 11 zakona. U članu 11 direkcije ima propisana obaveza svih policijskih tijela Bosne i Hercegovine i onih tijela u Bosni i Hercegovini, dakle svih policijskih agencija, da pruže pomoć direkciji kad to zatraži. Što Zubac nije učinio, pa tužilaštvo i pokreće istragu. No Zubac nije vidio zakonski osnov da specijalce stavi u funkciju zaštite državnog predsjedništva od terorističkog čina, iako u specijalnoj jedinici postoji antiteroristički tim, posebno obučen i opremljen za takve situacije. U zakonu o SIPI piše da specijalci pružaju pomoć drugima kada su potrebne pojačane mjere sigurnosti. Drugo, jedinica primjenjuje svoja ovlaštenja u visokorizičnim situacijama kada su potrebne posebne vještine obučenosti i oprema. Zar sve to nije bilo potrebno 7. februara? Je li prekršeni spomenuti član 11, pitamo Marka Dominkovića, obavlja dužnost zamjenika Gorana Zubca, ali u toj funkciji nije dao izjavu jer za to nije dobio odobrenje, iznio je lični stav. Nemam razloga ne čitati zakon onakav kakav piše, a u zakonu o direkciji piše da su sve policijske agencije dužne pružiti pomoć na zahtjev direkcije. Što znači da je nepružanje pomoći kršenje tog člana. Evo, možete to tako gledati. No prepustimo sve istražnim organima da utvrde postoji li odgovornost, kazao je Dominković. O svemu tome je obaviješten i nezavisni odbor. Do jučer dok je bio radni dan, nismo se primili, a danas je subota, neradni dan. Nadležnost odbora je predlaganje kandidata za imenovanje, odnosno razrješenje sa funkcije, ali u ovom trenutku su im vezane ruke jer je odbor istekao mandat i čekaju potvrdu Doma naroda. Za odluku o eventualnoj smjeni potrebno je da glasa 7 od ukupno 9 članova. Ipak konačnu odluku donosi Vijeće ministara i kada je riječ o imenovanju i kada je riječ o razrješenju sa funkcije policijskih službenika. Zubac u ovom trenutku ne može biti suspendovan ni primjenjujući zakon o policijskim službenicima BiH, jer tu odluku donosi rukovodilac. U prvom stavu se navodi da policijski službenik može biti suspendovan iz policijskog organa ako je protiv njega pokrenut krivični ili disciplinski postupak. Tu odluku o suspenziji donosi direktor, a Zubac sigurno neće potpisati sam sebi suspenziju. Ostaje otvoreno pitanje je li pokrenut krivični postupak. Jedni to tumače na način da je pokrenut u trenutku kada je pokrenuta istraga, dok drugi smatraju da je pokrenut u trenutku potvrđivanja optužnice. Kako god da je, Zubac sigurno za sada neće biti suspendovan sa pozicije, prvo zato što je sve u njegovim rukama i drugo zato što nezavisni odbor još nije potvrđen.